Čeću svim ljudima koji su ovdje reagirali nakon ovog velikog nevremena koje je poharalo Bošnjake prije nekoliko dana. Kao što je rekao načelnik, mi smo bili u kontaktu odmah u večer kad smo postali svjesni kako je nevrijeme prošlo ovdje u ovom dijelu Vukovarsko-srijemske županije. Mislim da je reakcija bila vrlo dobra i civilne zaštite. Sutra radim da bude to predsjednik nastavka da prvi rade dobro. Hrvatska vojska u komunikaciji sa potpredsjednikom Manušićem danas je ovdje na terenu, pomaže kao i sve službe koje su trebale. Civilna zaštita je donijela najlone kojima su se pokrili krovovi, tu su to trenutku bili puni oštećenja kako ne bi došlo do većih šteta u kućama. Apeliram na razumijevanje svih ljudi koje je zadesila ova nesreća, ovo je neugodno biti bez struje, bez krova, sa mokrim dekama i podovima, međutim reakcija je ovaj put bila nažalost već iz iskustva, smo imali lani ono veliko nevrijeme koje je bilo još većih razmjera i na puno širem području. Zahvaljujem Hrvatskoj elektroprivredi koja je vrlo brzo stavila u funkciju sve vodove, tako da je i opskrba strujom tu, naravno sve u okvirima tamo gdje se može da se ne dozvoli koji rade na kućama. I proglašena elementarna nepogoda, sada će nadležne službe ovdje županijske u suradnji sa općinom napraviti popis šteta, oni će uputiti zahtjev vladi, vlada će kao što će biti lani donijeti odluku o izvanrednoj financijskoj pomoći da se ljudima koji evo sada stavljaju nove crijepove naknadi ta šteta i to maksimalno brzo, tako da budemo u ruci našim sugrađanima u kontekstu ovih ljetnih elementarnih nepogoda.